Ministar spoljnih poslova Ukrajine Dmitro Kuleba podneo je ostavku, a u kabinetu ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog traži se zamena za njega, prenosi Ukrajinska pravda, pozivajući se na neimenovane sagovornike u timu Zelenskog. Izvori navode da je najverovatniji kandidat prvi zamjenik ministra spoljnih poslova Andrzej Sibiga. Također su dodali da bi moglo doći do novih otpuštanja u vladi. Kao i da promjene neće uticati na ukrajinskog premijera Denisa Šmihala, koji će ostati na funkciji. Šef parlamentarne frakcije Sluge naroda, David Rakamija, najavio je da će ove nedelje doći do velikog resetovanja vlade, koje će uticati na više od 50% članova kabineta. Zelenski je danas smenio zamjenika šefa kabineta, Rostislava Šurmu. Narodni poslanik Jaroslav Železnjak rekao je da je odluka doneta zbog očigledne korupcije. Zamjenica premijera Ukrajine i ministarka za reintegraciju privremeno okupiranih teritorija, Irina Veresčuk, saopštila je da podnosi ostavku. Potpredsjednica vlade za evropske i evroatlantske integracije, Olga Stefanišina, podnela je ostavku, a prema pisanju medija, ona bi mogla da preuzme funkciju ministra pravde. Ministar strateške industrije Ukrajine, Aleksandar Kamišin, ministar pravde Denis Maljusik, ministar zaštite životne sredine i prirodnih resursa Ruslan Strils i šef Fonda državne imovine, Vitalij Kovalj, također su danas podneli ostavke.